Poštovani predstavnici medija, zahvaljujem vam još jednom što ste i danas ovdje sa nama. Danas smo istupili pred vas kako bi upozorili da je HDZ takozvanom reformom obrazovanja sveo veliku nacionalnu povijest u strukovnom obrazovanju na ostatke ostataka. I to nije nešto što se dogodilo danas ili nešto što se događa preko noći, to je jedan sporo puzajući proces koji sada poprima svoje okvire i iz kojeg je potpuno jasno da će učenici u srednjim strukovnim školama, a to je oko 70% djece koja se srednjoškolski obrazuju u Republici Hrvatskoj, ili ako želimo u brojkama govoriti, to je oko 130 tisuća učenika, nastavu povijesti umjesto dosadašnje dvije, odnosno tri godine po dva sata, slušati svega jednu godinu, dva sata tjedno, odnosno svega 70 sati tijekom svog srednjoškolskog obrazovanja. Možda ovako iz perspektive što će nam povijest, pa onda sutra što će nam geografija, pa preko sutra što će nam politika i gospodarstvo, postavljamo pitanje u kom smjeru ministar obrazovanja i ova vlada vode mlade generacije. Ono što je moje mišljenje je da reducirana nastava povijesti u strukovnom obrazovanju za cilj ima dokidanje kritičkog promišljanja mladih ljudi, za cilj ima neomogućavanje razvoja uzročno-posljedičnih odnosa u društvu, a samim time smanjenje društveno-humanističke satnice u srednjoškolskom obrazovanju. Postavljam pitanje, da li su učenici strukovnih škola svih ovih 130 tisuća za našu vladu učenici drugoga reda? Da li za njih nije bitno zašto, kako i kada se nešto dogodilo? Zar za njih nije bitna okolnost nastanka Hrvatske države? Zar za njih nisu bitna nacionalna pitanja i sve ono što bi ih sutra trebalo izgraditi u kritične ljude? Zar je dovoljno svesti ih samo na one stručne sate, na one stručne predmete koje su oni izabrali u svojoj struci? I još samo jedan detalj, velika većina te djece završava mature i upisuje visoko obrazovne programe. Otvorimo si jednu perspektivu i zapravo promislimo u kom smjeru ide naša vlada. Stoga smo mi danas ovdje, kolega Bruno i ja, stali pred vas da u ime naših dviju stranaka, Socijaldemokrata i HSS-a, vrlo jasno damo podršku svim nastavnicima i profesorima povijesti u Republici Hrvatskoj koji su se digli protiv ovakve reforme strukovnog obrazovanja, svima onima koji su ukazali da ovo nije dobar smjer, da ih podržimo u njihovom nastojanju da se u strukovnom obrazovanju nastava povijesti zadrži na dvije godine ili gdje je to moguće na tri godine, da se unutar tog kurikuluma, odnosno unutar sadržaja, dođe do prenamjene, odnosno preorganizacije sadržaja koje će učenici učiti, jer smatramo da nije dovoljno za završetak srednje škole, strukovne srednje škole, učiti samo nacionalnu povijest od 18. stoljeća, znači primjerice od nekakvih važnih pokreta do danas, bez opće povijesti, bez okolnostima u kojima se Hrvatska tada nalazi u europskim i svjetskim razmjerima, da to nije dobro za poimanje niti današnje političke situacije Hrvatske u globalnome svijetu. Dakle, istraživanja su čak pokazala da svi oni koji završavaju takve programe imaju smanjeno promišljanje o društvenim okolnostima, da teže razumiju današnju aktualnu politiku, ali da najmanje od svega su upoznati sa svojim građanskim pravima. E upravo to, jačanje demokracije, jačanje građanskog društva, za nas je povezano i sa nastavom ovih društveno-humanističkih sastavnica obrazovanja u prvome redu povijesti, politike i gospodarstva, geografije
i zato ćemo jasno i čvrsto stati na stranu svih naših kolega koji se bore za ostanak nastave povijesti u strukovnom obrazovanju. A i pitam vas samo još jedan detalj. Šta sa svim tim ljudima koji će možda i 2/3 njih ostati bez posla? Za što su se oni školovali? Za što su oni završavali fakultete? Da li za prosvjede kakve smo imali u subotu na ulicama grada Zagreba na Markovom trgu? Da li oni moraju svoja prava tražiti na ulici? I da li je to poruka da se smanjuje osnovna, rekla bih, opće kulturna spoznajna prava u srednjem obrazovanju dobar put i dobra poruka ove vlade? Mi mislimo da nije. Bruno, izvoli. Poštovane predstavnice i poštovani predstavnici medija, Stjepan Radić, prvi predsjednik Hrvatske seljačke stranke, davno je rekao: što više škola, to manje robova. Što više znanja, to više imanja. Očito je da se danas nalazimo u nekim drugačijim okvirima, u nekoj drugačijoj situaciji, kada cilj vlasti nije povećanje imanja s obzirom na ovo što se planira napraviti sa četverogodišnjim strukovnim smjerovima, a važno je sjetiti se i ponoviti ono što je kolegica Posavec Krivec već rekla, da je oko 70% učenika srednjih škola upravo u različitim strukovnim smjerovima. Trenutno imamo situaciju da je predmet povijest kod trogodišnjih strukovnih smjerova prisutan u jednom razredu, dok je kod četverogodišnjih prisutan u dva ili tri razreda. Novim prijedlogom kurikuluma povijest bi se kod četverogodišnjih strukovnih smjerova srezala na jednu godinu, s time da bi gradivo, prema onome što možemo saznati, obuhvaćalo samo hrvatsku nacionalnu povijest od 18. stoljeća do suvremenog doba. Osobno smatram ja, smatra i HSS, da je takva ideja izrazito štetna iz nekoliko razloga. Pod broj 1, što se tiče sadržaja, nema kvalitetnog argumenta kojim bi se moglo objasniti zašto bi hrvatska nacionalna povijest trebala počinjati baš od 18. stoljeća, ako zanemarujući sva stoljeća prije, ako u Ustavu Republike Hrvatske piše da se hrvatska državotvorna misao razvijala od hrvatskih kneževina još od 7. stoljeća, dakle od ranog srednjeg vijeka. Ovim se prijedlogom kurikuluma učenicima zapravo oduzima znanje o korijenima njihove države. Osim toga, gradivu, kao što je već spomenuto, nedostaje evropski kontekst, nedostaje svjetski kontekst, koji bi danas svakome trebao biti bitan, zato što je Hrvatska danas, kao i nekad, dio globalnih procesa, kontinentalnih procesa i regionalnih procesa. Između ostalog, poznato je da su na hrvatsku povijest utjecali i srednjoevropski kulturni krug i južni evropski kulturni krug i jugoistočnoevropski kulturni krug. Sljedeća bitna stvar za naglasiti je da bi se nastavnicima, prema ovom novom modelu kakav se planira, oduzeo dio nastave koji su do sada imali. I ono možda najvažnije za istaknuti, što se tiče učenika i učenica, osim što bi ostali bez dijela znanja koje zaslužuju imati, kao što sam malo prije spomenuo, njih bi se ovim potezom odguralo od znanosti u stanje u kojem oni zapravo postaju robovi sustava i vrlo lako podložni nekim novim autoritetima koji se pojavljuju kao rubni znanstvenici ili rubni stručnjaci na različitim aplikacijama, kao što su YouTube, kao što je TikTok, kao što je Instagram itd. Također, važno je naglasiti da mladi u srednjoj školi zbog sustava kakvog imamo vrlo teško razvijaju kritičko mišljenje i sustav kakav imamo sada njima ne nudi odgovore na brojna pitanja koja ih zanimaju. Novim modelom kakav se predlaže, situacija bi bila još gora, zato što se takvim modelom praktički predviđa da učenici koji su na strukovnim smjerovima ne upisuju fakultete ili se njihov put generalno otežava. Meni je to osobno važno za istaknuti jer sam i sam student i moram reći da jedan dio
studenata upravo čine osobe koje su završile strukovne škole, a često su to vrlo dobri i odlični studenti, čak i među najboljima. Zaključno rečeno, smanjivanje povijesti u ovakvim je nacionalnim i geopolitičkim uvjetima neprihvatljivo i nadam se da će razum na kraju ipak prevladati, s obzirom na to da je reagirao i velik broj relevantnih znanstvenika, između ostalog reagirao je odsjek za povijest Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. I ako ljudi ne pamte afere koje se događaju, koje su se događale tijekom 21. stoljeća, povijest ih itekako pamti. A ovo što se trenutno događa samo je kontinuitet pod vlasti HDZ-a, jer dobro se sjećamo iz rečenice Kolinde Grabar-Kitarović upućene učenicima da ne upisuju povijest i arheologiju jer s tim zvanjima neće moći dobiti posao. Također jako dobro pamtimo ideje bivše ministrice gospođe Blaženke Divjak koja je išla prema tome da se povijest u potpunosti ukine iz strukovnih škola i ovo sada se bojimo da je samo novi način novog udarca na povijest kao znanost i na povijest kao predmet u strukovnim školama, a kasnije i općenito, i da je ovo novi način na koji vlast želi preodgojiti djecu, preodgojiti tinejdžere u nešto što samo oni znaju što će na kraju ispasti.